Na prvenstvu Hrvatske za juniorke u Čakovcu Andrea Dora Terzić zauzela je drugo mjesto u bacanju kladiva sa hicem u 49,56 metara. Odmah nakon nje na trećem mjestu našla se Nikolina Josipović s osobnim rekordom od 44,80 metara, dok je nešto slabija Sara Petrović zauzela peto mjesto sa rezultatom od 40,78 metara. U muškoj konkurenciji Vinkovački klub predstavljali su Tvrtko Rončević koji je bacao u dvije discipline, disk 39,19 metara i kladivo 41,52 metra gdje je zauzeo četvrto mjesto što mu je također i osobni rekord. A osobni rekord postigao je i drugi vinkovački predstavnik Karlo Kalapati hicem u 37,21 metar što ga je postavilo na peto mjesto prvenstva Hrvatske za juniore. Županijski nogometni savez Vukovarsko-srijemske županije objavio je natječaj za suce pripravnike. Za sve zainteresirane za zvanje nogometni sudac sutkinja, natječaj će biti otvoren sve do 15. kolovoza ove godine, a mogu se javiti u prostorije komisije nogometnih sudaca Vukovarsko-srijemske županije na svima poznati stadion HNK Civalije. Nogometno središte Županja obavještava klubove da se igranje kupa za sezonu 2021-2022 godinu planira igranjem prvog kola 1. kolovoza ove godine, te drugog kola narednog vikenda, odnosno 8. kolovoza. Klubovi do 19. srpnja moraju dostaviti pisane odluke hoće li igrati kup, ukoliko to odbiju ili odustanu od igranja, bit će kažnjeni po disciplinskom pravilniku radi odustajanja od takmičenja. A za klubove koji pristanu igrati, izvlačenje za prvo kolo će se obaviti 26. srpnja u prostorijama nogometnog središta Županja s početkom u 10 sati.